Hrvatske strade, možemo ovdje slobodno. Evo i kambi. Da smo puštali sami dvije što smo ovdje. Ekstra nam je drago što je autorska pisma nekoga od nas. Evo, zadnju pismu je napisao i kolega Joško, također pivač. Tako da ovo druga autorska, da neko od nas radi pismu. Umišljeni. Jer da više manje pokušavamo sami sebi pisati koliko ide, nadamo se da će biti reakcija. Za sada je bila reakcija odlična, vidit ćemo, sad će kasnije biti. Je, ja sam čestitala. Šala su se dokazala kao autor i sad još ova preostala dva. Za novu ljubavnu baladu Samo kraj mene živjela si, snimili su i spot koji je već vani, pa basi to kom. A sad ih slušamo na Dalmaciji. Nije mi baš drag spot, lipše su djelovali na Bini. Napisala sam to u komentaru. Osjećam da dugo boriš se i bez da kažeš ja ću znati sve. Vjerovali nismo nikada da ova priča može imat kraj. Bojim se, oho kako je, bojim se biti bez tebe. Naši dani kao sjene su već odavno kradom prolaze. Ako ljubav nam mora izgubiti, bi li nekada priznala mi, da čovjek kojega ljubiš te ne zaslužuje, jer samo kraj mene živjela si. Ako ljubav na moga izgubo mene, nikada priznala mi, da čovjek kojega ljubiš se ne zaslužuje, jer samo kraj mene živjela si. Super pisma, hit veliki će biti. Vidite, utiši mi poznaje, ali ova laž ti baš ne pristaje. Vjerovali nismo nikada, ali ovoj priči napisan je kraj. Bojim se ovo kako je, bojim se biti bez tebe. Naši dani kao sjene su, već odavno kradom prolaze. Ako ljubav na mora izgubu pojete, bili kada priznala vi, da čovjek kojega ljubiš te ne zaslužuje, jer samo kraj mene živjela si. Ako ljubav na mora izgubu pojete, bili kada priznala vi, da čovjek kojega ljubiš te ne zaslužuje, jer samo kraj mene živjela si. Predivna pisma, predivna. Ako ljubav na moga iz ruku pojede, bili kada priznala mi, da čovjek kojega ljubiš te ne zaslužuje, jer samo kraj mene živjela si. Ako ljubav na moga iz ruku pobjede, bili kada priznala mi, da čovjek kojega ljubiš te ne zaslužuje, jer samo kraj mene živjela si. Samo kraj mene živjela si. E sad ovako, moj bonus. Ja sam bila treći red, bočno, ovdje gdje se oni penju. I snimala sam, znači, iz daleka, ali do mene je bio veliki video zid, pa sam snimala i taj dio. E, ja sam njih morala kasnije potražiti, ono, padnem s Marsa, bum,
Sad dok oni kontaju koja sam, ali nisu baš se puno dugo mislili. Ruža crvena mi je bila u kosi. Ja kažem, di ste umišljeni, pisma manje famozna. I svima sam čestitala, rukovala se. I rekla sam, Ruža crvena, samo kaže na YouTube, nemojte bi oštri. Međutim, ja sam jučer vidjela spot. U spotu je sve nešto bijelo, njih četvoro i jedna ženska u tami sa povezom priko očiju. I napisala sam, mora vas ogaditi. Pisma je vrhunska, sve je super, sve je divno. Imate riječi ispod spota čak. Prekrasne su riječi, glazba, sve oni, jedan, drugi, treći glas i opet skupa četvoro divota. Ali spot mi se baš ne sviđa. Ljepše bi bilo da je bilo onako kao što su bili u krasnim brokat jaknama i kad će super. Ma ono je bilo super. Eto, vi pogledajte spot. A ja danas čekam i Huljićev jer je pisalo nekoliko sati pa da će biti objavljen. Ako je za pohvalu, pohvalu. Ako je za ogadit, ogadit. Ja uvijek iskreno. Ajde, živjeli moji umišljeni. Rekla sam da će sad biti još više umišljeni. A oni kažu, ako jedan dobacije, već su oni umišljeni s onom prvom pismom sa dobre. Ajde, živjeli, Bog.